U povodu objavljenog članka u Patri, skandal u Busovači, hrvatski lovci napravili opasno strelište između tri bošnjačka sela, razgovaramo sa predsjednikom lovačkog društva Zec, gospodinom Jakom Čavarom. Gospodine Čavara, vi ste najavili događaj strelčarskog natjecanja u prvenstvu Lovačkog saveza i tim povodom pripremate strelište Kula na kojem će se natjecanje održati. Vidjeli ste članak koji je objavljen u Patriji. Šta vi o tome možete da vam kažete? Pa evo, ja vidio sam taj članak u Patriji, vidio sam i članak, pročitao sam stvari članak u dnevnom listu Avaz i mogu reći da je to stvarno skandalozno, da je to priprema pojedinaca, grupa koji hoće sada da dezavišu sve što se radi u Busovači pozitivno i što je normalno. Ja ovdje u prvom odmah moram reći, ovaj članak i kao hrvatski lovci, ja moram vama reći da ovo strelište radi lovačko društvo Zec koje je multietično. Znači koje u svom članstvu, od ukupnog članstva ima 100 bošnjaka. Znači nema veze o nekom, znači radi se o multietičkom društvu, društvu koje ima značajnu tradiciju, društvu koje je uložilo ogromna sredstva u lovište, u povrat divljaču lovište i izgradnji lovačke etike, a posebno ekološke i druge kulture. Ne znam šta da vam kažem, ovdje sada u subotu, znači 9.8. zakazano je prvenstvo našeg lovačkog saveza Erceg Bosne na tom strelištu Kula. Ja moram reći da strelište još nije definitivno ni dovršeno. Ono će imati više sadržaja u budućnosti i da tvrdim da udovoljava svim sigurnosnim uvjetima i da nema nikakve, da nisu točni uopšte ovi navodi koji su navedeni u ova dva članka. Jeste li vi tražili dozvolu od općine, građevinsku dozvolu za pravljenje strelišta? Mi nismo tražili građevinsku dozvolu za pravljenje strelišta, jer po zakonu nabavci, držanju i nošenju oružja uopće nisu tretirana ova strelišta. Međutim, mi smo tražili od općinskih organa za jednu nastrešicu koja je sastavni dio strelišta i jedan rov koji je 4x2 metra gdje stoji stroj za izbacivanje glinenih golubova. I obzirom da je krenula kampanja protiv ove aktivnosti, općinski organi su čutali i do dan danas nemamo nikakvog odgovora, iako imamo suglasnost vlasnika zemljišta, imamo elaborat za izgradnju i imamo sve uvjete osigurane da se mogu izvršiti streljačke ove aktivnosti kada je u pitanju ova disciplina trap, a da vas podsjetim da je to i olimpijska disciplina. Druga stvar, kad su u pitanju ovdje u ovom naslovu između tri bošnjačka sela, sa lokaliteta ovog strelišta ne vidi se ni jedno selo. I ovo selo koje je peticiju pisalo, oba sela u stvari, i selo koje pripada općini Zenca i selo koje pripada općini Busovača, udaljeni su najmanje 4 km i nisu okom vidljivi. Znači da nema nikakve opasnosti za ove aktivnosti koje mi mislimo izvoditi na tom dijelu terena. Vi ste predali i zahtjev za održavanje javnog skupa strelčarenje i očekujete povoljan ishod iz policije. U skladu sa ovim potrebama osiguranja svi uvjeta za održavanje javnih skupova, mi smo prikupili svu dokumentaciju i dato nam je obećanje u policijskoj stanici Busovača da neće biti nikakvih problema kad je u pitanju ovo takmičenje. Hvala vam lijepo.